Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Gradonačelnik distrikta Brčko Siniša Milić i ministar prometa i veza u Vladi Republike Srpske Neđo Trninić razgovarali su jučer na radnom sastanku u gradskoj vijećnici u Brčkom o izgradnji mosta u Krepšiću koji je uništen u svibanjskim poplavama 2014. godine, a koji se nalazi na magistralnom putu M14-1 koji održavaju putevi Republike Srpske. Teme sastanka bile su izgradnja dionice autoceste Brčko-Bijeljina te dionice autoceste od Brčkog prema koridoru 5C prema Vukosavlju, kao i drugi infrastrukturni projekti koji su u interesu građana. Gradonačelnik Siniša Milić istakao je da je izgradnju mosta u Krepšiću zbog određenih zakonskih prepreka Republika Srpska nije mogla realizirati, iako je iskazala namjeru, te da će se ovaj projekt realizirati prema zakonskim rješenjima distrikta. Vlada Republike Srpske je izašla u susret distriktu time što je financirala projektno-tehničku dokumentaciju i nadzor u iznosu od oko 65.000 konvertibilnih maraka, a distrikt će pronaći mogućnosti da financira izgradnju mosta. Ono što je najvažnije je da bi gradnja tog mosta trebala biti završena u ovoj građevinskoj sezoni, naglasio je gradonačelnik Milić. Ministar prometa i veza u Vladi Republike Srpske Neđo Trninić naglasio je da je prošle godine na razini Bosne i Hercegovine usvojena zajednička strategija transporta Bosne i Hercegovine, čiji je sastavni dio i projekt izgradnje autocesta, pa i autoceste Brčko-Bijeljina. Republika Srpska ima niz projekata za izgradnju mreže autocesta koji uključuju projekt autoceste Brčko-Bijeljina. Već smo poduzeli određene aktivnosti sa kineskom kompanijom CRBC i uradili dio dokumentacije. Uputili smo i pismo Kineskoj državnoj banci koja bi nas trebala propratiti kreditnim sredstvima, istakao je ministar Trninić. On je naveo da su urađene određene aktivnosti u vezi sa drugim dijelom autoceste koja ide od Brčkog prema koridoru 5C do Vukosavlja, također sa jednom kineskom kompanijom sa kojom je, kako je istakao, potrebno obnoviti memorandum koji je ranije potpisan. Na radnom sastanku je dogovorena intenzivnija suradnja na operativnoj razini te zajednički sastanak predstavnika javnog poduzeća Putevi Republike Srpske i javnog poduzeća Putevi Brčko kako bi se spomenuti projekti što bolje koordinirali. Devetog svibnja obilježava se Dan Europe. Poruku povodom Dana Europe uputila je visoka predstavnica Europske unije Federica Mogherini. The future of the European Union is a choice. Budućnost Europske unije je izbor, izbor koji pripada svakom europskom građaninu i koji je važan za cijeli svijet. Ove godine Europska unija puni 60 godina. 60 godina mira, zaštite naših radnika, mogućnosti za naše poslovanje, 60 godina slobode i prava. Ali budućnost Europe nije nešto što nasljeđujemo od naših osnivača i osnivačica. Europsku uniju čine vrijednosti u koje vjerujemo i partnerstva koja gradimo u svijetu, ona je ogledalo našeg europskog društva. Europa je ono što mi, Europljani, napravimo od nje svakog dana svatko od nas. Ponovno smo izrazili opredjeljenje da ostanemo zajedno, crpeći snagu iz našeg jedinstva, jer samo zajedno možemo da se suočimo sa izazovima našeg vremena. U prethodnih godinu dana smo, na primjer, poduzeli više koraka u pravcu sigurnosti i odbrane Europske unije nego u proteklih 60 godina. To je ono što treba Europljanima, a to je ono što treba i svijetu. U aktuelnom globalnom okruženju, naši prijatelji širom svijeta upućuju pogled ka nama, upućuju pogled ka Europskoj uniji kao pouzdanoj super sili za mir i ljudski razvoj, možda i jedinoj. To ne znači da smo savršeni, daleko od toga. Promjene u Europskoj uniji su potrebne, ali promjene su moguće i događaju se. Izbor snažnije Europske unije u svijetu pripada nama. Izbor pravednije, sigurnije i ravnopravnije Europe pripada nama, svima nama. I upravo je to smisao Dana Europe. Ne budućnost institucija Europske unije, nego budućnost svakog građanina Europe. Sretan Dan Europe. Happy Europe's Day. U mjesnoj kapeli u Donjoj Mahali služena je sveta misa zadušnica za sve poginule u Domovinskom ratu iz ove mjesne zajednice. Misu je predvodio gvardijan Franjevačkog samostana Tolisa, fra Mario Jurić,
koji je u propovjedi naglasio da su naši pokojni branitelji dali svoj život i da i dalje živimo na svojoj zemlji i u svojim domovima, stoga njihovu žrtvu treba trajno cijeniti i poštovati. U prisutnosti velikog broja mještana i gostiju, nakon svete mise kraj spomen obilježja uslijedilo je polaganje vijenaca i paljenje svijeća. Prije opijela koje je za poginule i stradale molio fra Mario Jurić, vijence su položili predstavnici mjesnih zajednica Donja Mahala i Tolisa, općine Orašje, Ministarstva branitelja Županije Posavske te predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Dana 11. i 12. svibnja 2017. godine u Brčkom će se u organizaciji Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine održati specijalistički kurs iz oblasti sigurnosne politike Bosne i Hercegovine na temu prevencija terorizma i rad policije u zajednici. Specijalistički kurs je organiziran za predstavnike institucija i organa koji su uključeni u izgradnju kapaciteta za prevenciju i borbu protiv terorizma na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, kao i institucije nadležne za kreiranje te implementaciju sigurnosne politike Bosne i Hercegovine. Na kursu će sudjelovati i predstavnici policije distrikta Brčko. Cilj obuke je da se na cjelovit i sveobuhvatan način osigura šire razumijevanje dokumenta sigurnosna politika Bosne i Hercegovine te mjesto, uloga i obaveze institucija Bosne i Hercegovine i ostalih sudionika u oblasti izgradnje sistema i mehanizama za kvalitetnije djelovanje u sektoru sigurnosti. Partner institucijama Bosne i Hercegovine pri organiziranju i održavanju obuke je misija OSS-a u Bosni i Hercegovini sa svojim uredom sigurnosne suradnje. Udruga ribolovaca Šaran Orašje, ribolovna sekcija Oštra Luka Bok, organizirala je drugo natjecanje u lovu na Šarana i Amura. Na reviru Oštra Luka okupilo se 9 ekipa iz sekcije, te po jedna iz Tolise i Gradačca. Natjecanje koje je trajalo 48 sati završilo je uspješno, iako treba istaknuti da su vremenski uvjeti zbog kiše i vjetra bili dosta teški. Promatrajući rezultate, napravljen je veliki pomak u odnosu na prošlu godinu, iz razloga što smo ove godine ubacili 800 kg šarana i uveli zabranu iznošenja ribe do natjecanja. Ulovljene su 52 ribe ukupne težine 121 kg, a najtežeg šarana izvukla ekipa iz Gradačca, imao je 6,93 kg. Organizaciju natjecanja pomogli su ribolovačka udruga Šaran Orašje i mjesne zajednice Oštra Luka i Bok, kao i naši kuhari koji su 3 dana pripremali jelo, kazao je Velimir Kosić, predsjednik ribolovne sekcije Oštra Luka Bok. Natjecanje se ravnopravno odvijalo u 2 sektora. U sektoru A pobijedila je ekipa Podzemni namještaj iz Boka, Josip Živković, Antonio Krištić i Josip Filipović, ispred ekipa Katran i Biće bolje. U sektoru B najuspješniji su bili Afrički Eskimi iz Oštre Luke, Toni Filipović i Željko Arlović, druga je bila Bukova Greda, a treći Amateri. U osnovnoj školi Orašje danas je održano natjecanje u atletici za 7 škola iz Županije Posavske. Natjecalo se 17 učenika u 4 discipline na prostoru ispred škole i na nogometnom igralištu Gol u Orašju. Ukupni pobjednik za djevojčice bila je osnovna škola Vladimira Nazora iz Odžaka, dok je kod dječaka najbolje rezultate ostvarila osnovna škola Ruđera Boškovića iz Donje Mahale. Najbolji u pojedinačnom poretku su Matej Klajić iz osnovne škole Ruđera Boškovića Donje Mahale, prvo mjesto u skoku u dalj i trčanju na 100 metara. Emir Karić iz osnovne škole Vladimira Nazora iz Odžaka, prvo mjesto u bacanju kugle. Mario Pejić iz osnovne škole Stjepana Radića iz Boka, prvo mjesto u trčanju na 800 metara. Edina Omičević iz osnovne škole Vladimira Nazora iz Odžaka, prvo mjesto u utrkama na 100 i 600 metara. Marija Knežević, osnovna škola Orašje iz Orašja, prvo mjesto u skoku u dalj. I Nikol Pejić, osnovna škola Orašje iz Orašja, prvo mjesto u bacanju kugle. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.